Ne znam, ja sam narodna stranka. Kažete, niste stranci, niste se dugo čuli sa Grbinom, ali ili možda u nekom trenutku... Nisam se čuo s Grbinom zadnjih pola godine. Ali nije niti tražio nikad nekakav savjet kako se ponašati? Ne, nije. On je dosta težak čovjek, u pozitivnom smislu reći. A ja nisam, da, mislim, težak je jer ima 20. Ali ja nisam taj koji, jer znam koliko je to neugodno. Dakle, naprosto kad odeš, odeš. Dakle, lider može biti jedan. Stranka koju smo spominjali na početku ovog razgovora ima lidera koji se vjerojatno javlja iz, ne znam, iz nekog talijanskog resorta ili od kud već gdje je i upravlja strankom i dalje. To nije dobro za stranku, ali to nije moj problem. IDS-u želim, bit ćemo i konkurencija. Jer shvaćam da nisu htjeli na zajedničku listu. Ali ja onda nisam mogao nazvati pitati, čujte li se, smijem ljoticom u Hrvatskoj. Kako da kažem, mislim. Valjda to ne očekujete. Ali IDS na kraju, mislim, svako ima izbor. Ima IDS, ali IDS je išta gdje je interes ovog naroda. Istri i Hrvatske. I Hrvatske, dobro, Istri može, i Evropske Istri. Može ja... Izvinite li komentirati istraživanje zapravo rezultat večerašnjeg istraživanja Ne, to je nebitno. Dakle, ti rezultati su puno biti polako. Izbor je još skoro mjesec dana. Stvari stoje tako da je HDZ Plenković sebe doveo na rub provalije. To radi dugo, a na kraju je natjerao i mene. Doveo me u situaciju da nemam izbora i da moram raditi ovo što radim. Razotkrivati i Ustavni sud. I dobro je da se ljudi educiraju. I dobro je da razgovaramo o tome koliko je predsjednik bitan u postizbornom razdoblju. Ok, minimalno. Daje mandat onom koji ima 76 potpisa. Ako taj ne sastavi u mjesec dana, daje mu opet. Tu je već Kolinda izgubila strpljenje. Dakle, na rubu živčanog sloma. Nakon toga daje mandat drugoj osobi. Ili nakon toga raspisuje izbore i imenuje tehničku vladu koja ne smije izaći s sobom. To je to, kakve su to ovlasti? A to bi dao svom ljubimcu kuće. Isto velike ovlasti. Isto velike ovlasti i drugo, ja ih i tako ne bih ni imao, jer ja kada skupim i okupim podršku većine ljudi u Saboru, novih zastupnika, tog trena ja odlazim formirat vladu. Nisam više predsjednik. Dakle, možda je neuspjeh. Možda sve završi, dakle, postoji rizik. Možete li kakav baš konkretni program? Evo, spomenuli ste i cijene stanova, i mladi danas ne mogu do stanova, i ne znam, nešto konkretnije da vam kažete što... Šta konkretnije da vam kažete? Osim što želite, dobiti, ne znam, sluši kada... To da će se evropski fondovi koristiti, vam to dovoljno. Će se koristiti još bolje da se neće krasti. Pa to je program u Hrvatskoj. Kad ja moram reći da se neće krasti pljačka, to je nažalost program. U 2004. godini dotle smo se srozali, tako nije bilo nikada, inače bi se to podrazumijevalo. Zapadni sustav demokracije i vlasti podrazumijeva jake institucije i odgovorne ljude, kao recimo ovi suci Ustavnog suda, koji su bili protiv, koji mogu biti u krivu, ali nisu potkupljeni. O drugo, Bože sačuvaj. To treba rastjerati metlom i minivošom. Evo, IDS može ići s minivošom. Pa da, ja ću s metlom, oni s minivošom. Za IDS se kaže da su HDZ u Istri. I kako gledate u slučaju da postanete premijer na projekte IDS-a i HDZ-a? Neću više o tome, dakle, volim Istru, ali to je samo... Zanima me što ćete napraviti po pitanju projekata Brune i Rivijera koji nikad nisu zaživjeli, znamo kako su dogovarani. Gledajte što ćemo napraviti. Nešto ćemo napraviti. Prvo što ću napraviti je da se na Brijune, ali ne na Brijune Rivijera, jer to je bila jako čučava egzibicija na koju sam pristao. Međutim, tu ima puno većih stvari od Brijune Rivijera, ali Brijuni, kao isušena malarična močvara od strane Kupelvajsera i trebali postati jedno od najelitnijih mjesta za odmor i turizam u ovom dijelu Mediterana. Planovi za to su bili razrađeni vrlo ozbiljno u mandatu moje vlade, sve stalo. Ja tamo odem, rijetko, ali odem u tu rezidenciju, dva puta godišnje, po koji dan. To nije razina dostojna, ne Istre, nego neke druge regije ili države. Tamo treba dovesti pod strogim uvjetima. Ali to je elitni turizam, najbolje pružatelje usluga, najbolje hoteljere, dakle svjetski vrh za one koji mogu platiti, jer to je takva destinacija, a sve drugo treba biti otvoreno građanima. Muzil. Idemo redom. Dakle, nije napravljeno ništa, tako. Ova vlada u 8 godina nije napravila ništa. Ja sam počeo, neke stvari napravio,
Pelješki most nacrtao, raspisao natječaj, izabrao projekt, poslao na Jaspers, sve je bilo gotovo, došlo je timu Oreškoviću, Plenković još nije bio ništa. Trogirski most, ista priča. Počelo ga se graditi i onda je vijadukt naručio krivu konstrukciju u Makedoniji i bankrotirao. I onda je to trebalo ponovno raditi. Dakle, to su bili konkretni, jasni projekti. Ovdje je Poreč dobio aglomeraciju odvodnje vode i kanalizaciju u vrijednosti od 100 milijuna eura. 85 milijuna eura. Pulska bolnica. Čije je to čedo? Moje. I moje vlade. Tu je zatvoreno, dakle, konstrukcija, novac je bio stvaran i počelo se graditi. Ne može se graditi u pol godine. Imate tu Borisa pa ga pitajte, zajedno smo bili na otvaranju. Uvijek je bilo to malo rivalstvo, uvijek ide ST i oni su tu važni. Jesu, važni su. Ali vlada koju sam vodio ja, u kojoj ide, ja sam imao samo jednog ministra i to turizma, je ovdje sagradila, dakle učinila sve da se sagradi. I nema povratka, moderna bolnica, a ne ubožnica koju je Pula imala radi. To nije napravio HDZ. I time se skoro uopće ne hvalim, jer to su normalne stvari kad si na vlasti. Dakle, šta bi trebao raditi s tim novcem? Zaposliti HDZ-ovke, s HDZ-ovce, da Marko Milić i Jute Blata okolo provjerava koje je zaposleno vodovan. I onda se kaže to nije sukob interesa. Nego šta je? Krivično djelo. Nikom ništa, čovjek nije zbog toga kažnjen. I to ljudi gledaju, dakle, i količina srdžbe i ljutnje je ogromna. Sva sreća pa nismo ko u Srbiji. Da se za sve ono spušta na gelender u stubištu i da se ide na ulicu i tuče, ne? Tu razinu, recimo, rezerviranosti i zrelosti naši građani od Istre do Osijeka imaju. Uprosti, ja ću vas samo još jednom vratiti na pitanje Ustavnog suda izdvojenog mišljenja. Sudci Kušan, Selenec i Abramović su istaknuli tako je, da postoji izvanredna situacija u kojoj predsjednik bi mogao reagirati, primjerice ugroženost ostanka u EU, demokratskog poretka, državnog poretka, ali da oni u ovakvom trenutku ne vide takav slučaj. Gledaj, dakle, ja to nisam čitao, pročitat ću zato što ti ljudi pišu pametno. Međutim, stvari su jasne. Dakle, to nije zabranjeno. Ako nije bilo zabranjeno Kitarovića ići okolo kao hostesa po HDZ-ovim skupovima i promocijama HDZ-ovih programa neposredno nakon što je položila prisegu. Pa kako je to travestija? Ako nije bilo zabranjeno Vlatku Pavletiću, i nemojte mi govoriti da je to stari ustav i odredba je ista, Pavletiću koji je nakon Tuđmanove smrti postao pro tempore VD predsjednika sa ovlastima predsjednika, nije mu bilo zabranjeno da bude na listi HDZ-a u 7. izbornoj jedinici kao prvi i da uđe u Sabor i s te pozicije da Račanu mandat. Nije bilo zabranjeno Tuđmanu sve ono što smo, dakle, polupredsjednički sustav nije marka kvalitete da piše na Ustavu da je to polupredsjednički sustav Republike Hrvatske. Polupredsjednički ustav. To je bio ustav u kojem je predsjednik imao veće ovlasti, ali u kojem je parlament također postojao. Jedino je okolnost ta, sretna za HDZ, da se nikada u Saboru nije okupilo za Tuđmanovog života većina koju ne kontrolira HDZ. Zamislite recimo da je većinu kontrolirao 95. godine Račan. Ne možeš, predsjednik, ne može nametnuti Saboru vladu. On može raditi ono što je radio u gradu Zagrebu. Odbijao je legalnim predstavnicima vlasti koji su okupili većinu, većina je, to je Božji zakon u demokraciji, većinu u gradskoj skupštini, išli su sa 4 kandidata Tuđmanu i svakog je odbio zato što može. To je Plenkovićeva spika, ja mogu sve. To je bilo brutalno, ne silovanje, nego rasparanje, trbosječno rasparanje demokracije. Zamislite da se to dogodilo na razini države. Nismo imali to iskustvo jer je HDZ pobjeđivao u tih par navrata. Dakle, razlika između onog ustava i ovog ustava ima i baš nema. Tada je predsjednik direktno imenovao 4 ministra države. 4, 5, 3, nije bitno. To nije imenovao sad. Ali ostali su imenovani u Saboru. Sabor je iznad predsjednika. I kako bi izgledalo Vijeće za nacionalnu sigurnost u vrijeme Tuđmana da je predsjednik vlade bio umjesto Mateše Račan? Morao bi sjediti s njima i zapisnici za tih sjednica koje ja danas čitam, jer su u arhivi predsjednika, ne bi izgledali tako ljigavo. I vidite da se ljudi ono naprosto utrpavaju i uvlače Tuđmanu, uopće ne znam kako je to izdržao. Jer bi bili predstavnici više političkih opcija i morali bi razgovarati ko odrasli ljudi.
dakle te priče, ove ljude poštujem ili imaju kičmu, imaju znanje, dakle to su obrazovani ljudi. To je obrazovano do zla Boga. I ne daju se potkupiti, ne daju se preplašiti. Ne? Ali kažem, ovlasti predsjednika nakon izbora su male. Male su. Ako ćeš ih provoditi kako Ustav propisuje, ako ćeš kao tada nestabilna kolina, to je grozno bilo, podleć pritisku par bukača preko medija, predsjednice preuzmi vlast. Druže, u Belgiji se vlada formirala 900 dana. Kod nas je prošlo 34 dana i ti huškaš na nove izbore, dakle, to je puč. Takve elemente ima i ova odluka Ustavnog suda. Bez obrazloženja, ne može zato jer to nije u skladu, nije spojivo. Šta ste vi, električari, vodoinstalateri, mislim, kako bi to kleme spajali? Da objasnim zašto nije. Kako je to liberalna demokracija u kojoj nešto što nije zabranjeno, ne smiješ. Ali nema veze, to je sad tu gdje je. Gledajmo šta se događa, dakle, da maknuti Plenkovića i HDZ i ovakav HDZ, biti svjesan da dolazi crni HDZ koji će desničariti. Oni su predvidivi, ti ciklusi su kao godišnja doba. Samo što čovjek bi trebao imati taktilne mehanizme da osjeća godišnja doba. Ne da bude ptičica ili životinjica koja po instinktu osjeća, onda ga ubije hladno vrijeme. Dakle, moramo znati kako se ciklusi mijenjaju. Kod HDZ-a, dakle, kad propadne jedna priča, dolazi, nema puno izbora. Ne mogu se pretvoriti u rastafarijanca, ne znam, ili ništa. Ono. Biće crnjaci. Dakle, ono, brojat će ko je Srbin, ko je ovo, to što nisu zadnjih godina radili. Nema, to je potpuno lišeno svake ideologije, svakog sustava vrijednosti. To je isključivo gola vlast, jer da nije, pa nakon 7 godina, majko Isusova, mislim, ajde, ne biti više na vlasti, je to kraj svijeta. Jer meni to sad nekakva posebna želja da budem opet premijer, da opet gledam te podgrijane face, ono, po Europi i po svijetu, ima ih dosta. Pa nije. Možda kad sam imao 45 godina je bilo više, sad nije. Dakle, taj grč i otpor koji se pruža, kao da ćemo ići hapsiti. Ne. Naprosto ostajete bez mogućnosti da arčite i harate državne resurse. Da birate na najodgovornija represivna mjesta u državi nad kojima nitko nema kontrole, probi svijete kao što je Turudić. Ne može. Neću više govoriti no pasara. Jer to nisu fašisti, to su obični, to su barabe i razbojnici. I kako protiv njih? Lijepo. Kršćansko Milošu. Otajstvo. Kako? Moraš imati grubu riječ. Ono što garantira me da ću opet biti onakav kakav sam bio ranije. Ne Bog zna šta, ali neću biti ovako grubo. Hvala.